Nakon uspješne igračke karijere u Sloveniji i Austriji, otisnuo se u trenerske vode. Prve trofeje osvojio na klupi Maribora, potom slovensku reprezentaciju odveo na mundijal. O trenerima od kojih je učio, igračima, uspjesima i nogometnoj filozofiji. Meni je svejedno koliko ko staro, odakle dolazi, da koje boja i to sve skupa. Ja volim pobjeđivati, ja volim pobjediti i napravim sve da do toga dođem. Navijači Rijeke pamte ga kao trenera koji je uspio okončati višegodišnju dominaciju Dinama. S klubom Skvarnera domogao se duple krune u Hrvatskoj. Prije svega imali smo strašan karakter. Ta jedna ljubav prema tom klubu je neverovatna, armada i je zaludila sve. Oni pobjeđuju. Selektor reprezentacije Slovenije Matijaš Kek. Petak u 21 sat na Al Jazeera.